u ovom videu pričat ćemo nešto detaljnije o promjeni svojstava elemenata. Prilikom modeliranja vrlo često nailazimo na potrebe za brzim i jednostavnim izmjenama svojstava elemenata. Ukoliko želimo promijeniti više elemenata odjedanput, možemo se koristiti kombinacijom naredbi za promjenu svojstava i filtera. Za ovaj slučaj koristit ćemo se naredbom preuzmi svojstva elementa. Najprije odaberemo element od kojeg želimo preuzeti postavke, bez obzira radi li se o visini, slojevima, elementima površina ili nekom drugom svojstvu. U našem slučaju promijenit ćemo šrafuru na broj 6. Imajte na umu da se ovo ne odnosi na svojstva elementa od kojeg preuzimamo, već na buduće elemente na kojima ćemo primijeniti promjene. Sljedeći korak je selektiranje elemenata koji će preuzeti novodefinirana svojstva. Dok smo u naredbi možemo se poslužiti filterom i filtrirati po arhitektonskim elementima. Za element odabrat ćemo zid i upisati debljinu 34 cm. Zatim selektiramo cijeli objekt, ali pošto smo uključili filter, bit će odabrani samo zidovi debljine 34 cm. Nakon toga kliknemo na primjeni kako bi se dodijelila sva definirana svojstva. Prilikom promjene svojstva elemenata često dobivamo nesuglasice u spajanju elemenata na rubovima. Ovaj problem rješavamo naredbom spoj linijske elemente o kojoj možete pogledati nešto više u drugom video tutorijalu. Hvala vam na pažnji i ugodan rad uz Alplan.